Ovo je Luka. On radi za poznatog OEM-a. Luka je profesionalac u svojoj struci i potrebni su mu stručnjaci iz područja proizvodnje i dostave pneumatske opreme. Zato naručuje od SMC-a, vodećeg stručnjaka za industrijsku automatiku. SMC nudi prilagođene usluge inženjerima, kupcima i konstruktorima diljem svijeta. U Europi SMC isporučuje više od 30.000 proizvoda u roku od 24 sata, što uvijek iznova impresionira Luku. Najviše mu se sviđa online usluga. Luki su hitno potrebni cilindri. Na www.smc.hr nudi mu se pregled svih proizvoda s potpunom dokumentacijom, CAD datotekama i programima za konstruiranje. Odabere odgovarajući cilindar, provjeri cijenu i datume isporuke i traženi cilindri su već poslani. Luka također može i dijeliti košaricu sa svojim kolegama i na taj način lako razmijeniti bitne informacije. Najvažnije od svega, narudžbe koje se ponavljaju su spremljene u favorite. Jedan klik, jedna narudžba. To mu štedi puno vremena. Luka također treba i proizvode koji su prilagođeni njegovim potrebama. Za njega, stručnjaci u SMC-u osmišljavaju cjelokupno rješenje i potrebne dijelove. Oni predstavljaju prototip Luki. Savršeno! Proizvodnja može početi. Najveći izbor visokokvalitetnih proizvoda, brzi proces naručivanja, individualne usluge, to je dostupno samo kod vodećih svjetskih stručnjaka. SMC nudi lokalnu uslugu s globalnim iskustvom. Sve što stručnjacima treba, Luka može pronaći ovdje. Isprobajte sami. Koristite najbrži način naručivanja putem SMC e-shopa e-shop.smc.hr.